2. kolovo za 1941. kada se sveopći četničko-partizanski srpski ustanak širio Likom i Bosnom, sa karte postojanja izbrisano je hrvatsko selo Boričevac. Hrvati Boričevca bili su prisiljeni pobjeći u Kulen Vakuf, koji je mjesec dana kasnije postao mjesto masakra i ubojstva više stotina Muslimana i Hrvata Boričevca. Nešto kasnije, 27. srpnja iste godine, ovi zločinci masakriraju obitelj Ivezić iz Brotnje, zaselka u sklopu Boričevca. Boričevljani su ubijani i proganjani godinama nakon završetka Drugog svjetskog rata, a ime sela Boričevac praktično je nestalo sa zemljovida. Preživjeli Boričevljani izbjegli su uglavnom u bjelovarski kraj. Iz Brotnje tada nije imao tko bježati jer su svi poubijani 27. srpnja 1941. godine. Zatirala se i na taj način hrvatska povijest ovoga kraja koja je počela stoljeća ranije. Od polovice 13. stoljeća, dakle prije dolaska Turaka i pravoslavaca, postojala je u Lici utvrda starohrvatskoga roda Boričević iz hrvatskog velikaškog roda Lapčana, po kojima su Donji i Gornji Lapac dobili ime. Boričevac i mnoga naselja istočne Like, što su nestale u ratnom vihoru danas vrlo daleke 1941. do nedavno nije bilo uputno spominjati. Povratnici su od dobronamjernika savjetovani da se okanu ćorava posla, da zaborave na korijene svoja imanja, šume i livade. I zemljišne su knjige netragom nestale, a kao vlasnici zemlje upisali su se neki nepoznati ljudi. Za upornost neki su Boričevljani nagrađeni Golim otokom ili u blažoj varijanti premlaćivanjem od strane narodne milicije u obližnjem Donjem Lapcu. Selo što je do početka Drugog svjetskog rata brojilo više od 2300 duša, nestalo je noću s 1. na 2. kolovoza 1941. Boričevac su te noći opkolile veće grupe naoružanih ljudi, podivljalih četnika i partizana. Ti će ubojice i zločinci sebe poslije nazivati antifašistima, a Boričevljani niti onda niti danas ne misle tako. Nedavno su se stvari ipak počele mijenjati. Udruga Ličana Boričevca danas broji 350 članova i sada je registrirana u Ličko-senjskoj županiji. Sve su glasniji povici na obilježavanje takozvanog antifašističkog ustanka u Srbu urodili plodom. Ove godine iz vlasti nitko nije sudjelovao na tom piru posvećenom zločinu, takozvanom danu ustanka 27. srpnja, kada je u Brotnji na najsvirepiji način poubijena cijela obitelj Ivezić. Nakon ekshumacije civilnih žrtava prije 2 godine, Hrvata Ivezića iz sela Brotnja kod Srba, koje su takozvani ustanici, sada se zna da su to bili četnici preobučeni u partizane, žive pobacali u dubinu jame iznad Brotnje, to pitanje je dobilo više nego ikada na aktualnosti. U jamu je tada bačeno, podsjetimo, živo i 2 djece od 3 godine, te najstariji starac od 82 godine. Hrvati Boričevca ovih dana komemoriraju i organiziraju misna slavlja u spomen 420 civilnih žrtava tog narodnog ustanka, a zapravo prvog srpskog četničkog čišćenja Hrvata u Drugom svjetskom ratu. Brojka je tim veća i stravičnija jer je u ovome dijelu Like živjelo svega nekoliko tisuća Hrvata. I o tim se zločinima gotovo ne govori, niti se prozivaju počinitelji, čija su imena dobro poznata i spadaju u partizanske junake. Danas se zna da su bili okorjeli zločinci koji su iz mržnje ubijali Hrvate Boričevca i Brotnje. Svi su govornici na komemoraciji i pokupu posmrtnih ostataka obitelji Ivezić, ubijenih 27. srpnja 1941. i otkrivanju spomenika u Brotnji 5. srpnja, istaknuli žrtvu Hrvata ovoga dijela Like, koja je i u temeljima današnje slobodne i nezavisne Hrvatske. Izražava najdublju sućut članova obitelji roda Ivezić, stradalih
mještana Brotnja u ime Vlade Republike Hrvatske i svih djelatnika Ministarstva hrvatskih branitelja u čijoj nadležnosti je obilježavanje mjesta stradavanja žrtava i Drugog svjetskog rata. Dragi članovi obitelji, mještani, danas zajedno s vama dijelimo tugu zbog gubitka vaših najdražih, tugu koja vremenom ne slabi i želimo osnažiti zauvijek čuvati spomen na njihovu žrtvu koja predstavlja neizbrisivi trag u hrvatskoj povijesti. Bio je to strašan zločin koji danas osuđujemo. To je nečuveni čin u kojem su stradali ljudski životi, u čemu se očituju najveće strahote rata. Nažalost, cijela povijest Hrvata puna je ovakvih tužnih sjećanja i prepuna nevinih žrtava koje su stradale bez ikakve krivnje samo zato što su bili Hrvati i živjeli na svojim ognjištima. Taj događaj, kao i nažalost mnogi drugi iz Drugog svjetskog rata, ali i našeg obrambenog Domovinskog rata, u kojima su od agresora stradavali civili, opomena je da se tako što nikad ne ponovi, jer su ljudski životi najdragocijenije ono što imamo. Upravo pred takvih strašnih događanja, koja su kroz povijest utkana u memoriju hrvatskog čovjeka, hrvatski branitelji pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana odlučno su 1991. godine ustali u obrani domovine, kako bi se svatko tko živi u Hrvatskoj i tko nju dođe osjećao sigurno i zaštićeno. Ovo spomen obilježje podiže Republika Hrvatska u spomen na 24 civilne žrtve roda Ivezić, koje su ubili srpski ustanici 27. srpnja 1941. godine na lokaciji Dabin vrh. Današnje otkrivanje ovog spomen obilježja odajemo počast nedužnim civilnim žrtvama, njih 24, čiji su posmrtne ostaci ekshumirani iz jame Dabin vrh, od kojih je 12 bilo odrasle osoba, 12 djece. Prisjećaju se nevinih žrtava koje nisu imale priliku da se obrane, već su odvedeni iz svojih domova i na najukrutniji način ubijeni, predstavlja zločinački čin koji se urezao u sjećanje svih nas. Zato podizanjem ovog spomena obilježja želimo na trajan i vidljiv način očuvati spomen na ubijene nedužne civile u Drugom svjetskom ratu, kao i poslije ratnom razdoblju, pri tom odnoseći se prema svim žrtvama s posebnim pijetetom. Stoga upravo s ovog mjesta stratišta nevinih civilnih žrtava poručujem da nikad nećemo dopustiti mijenjanje povijesnih činjenica. Ovim putem naglašavam da će Vlada Republike Hrvatske ustrajati na otkrivanju krivaca za ratne zločine, da i dalje ustrajemo na potragama za preostalim ubijenim žrtvama roda Ivezić, kao i svim drugim nestalim žrtvama. Želimo da obitelji saznaju istinu o sudbini svojih najbližih, da ih dostojno sahrane, da imaju pravo na dostojno vječno počivalište. Svi smo dužni promicati istinu. Ona će biti potpuna riječ, da se ubije tko i zašto ubije ove nevine ljude, koji su voljeli svoj narod, povijesti. Da, vidio sam, vidio sam. Očuvanje spomena... Ja tražim ovu gospođu, Ivezić, kaj je govorila. ...u stacima, obaveza je našeg društva i države. Ovdje predsjednika Vlade Republike Hrvatske, Andreja Plenkovića, prenosi poruku da pogledate snagu zajedništva koju smo imali u najtežim trenucima naše povijesti. Odnos prema žrtvama civila je iskaz savjesti svakog od nas. Dužnost je svih nas štititi dostojanstvo svih civilnih žrtava. Zajedništvo koje smo izgradili kroz Domovinski rat, naša je snaga i danas. Buduće generacije moramo ohrabriti kako bi krenuli dalje, gledajući s optimizmom u budućnost, ne zaboravljajući žrtvu koju je hrvatski narod pomogao kroz povijest. Budemo spremni za izazove sadašnjosti, s vjerom u bolju budućnost, jer to je naš dug prema svim poginulim i stradalima, a zalog budući naraštaj. Neka je vječna slava svim poginulim za našu domovinu, a nama živima nek dragi Bog da snage i vjere da izgradimo državu na ponos svih naših poginulih čiji su životi utkani u zemlji Hrvatske države. Obitelj Ivezić, ali i svim žrtvama, jer svako mjesto pokazuje nam sve žrtve kroz povijest hrvatskog naroda. Želim vas ovdje pozdraviti i želiti osobito vama, obitelji Ivezić, prenesvan veliko poštovanje, jedan pijatet poštovanja predsjednice Republike, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Evo, sigurno da nakon 76 godina, hvala i Ministarstvu hrvatskih branitelja, Upravi za nestale, koji su nam danas omogućili da možemo svi zajedno se pokloniti, sjetiti se svih generacija
koji su svojim životom upirali, a to je Hrvatska, koji su umrli svih civila. Ovdje na ovom mjestu ista ona ruka koja je u Slavonskom Brodu ubijala djecu, civile, na isti način, samo od uvojstva što je svirepije, to je ona nakana, naum koji je planiran da to napravi. Poštovani prijatelji, toliko godina, ali danas imamo jednu misao, imamo svoju domovinu, kroz Domovinski rat vodila nas je snaga, ona pobjednička vojska na kojoj danas moramo graditi Hrvatsku državu. I razmišljajući i danas o poruci koju nam je poklonio otac biskup i kroz sve ovo vrijeme moramo biti svjesni onog vremena kad je kardinal Kuharić nosio mir, mir ljubavi u Božjoj snazi na kojoj smo pobjedili. Mi smo pobjednička vojska, ona koja gradi Hrvatsku državu, koju moramo prenositi generacijama koje dolaze iza nas. I nikada nećemo dozvoliti i ne smijemo dozvoliti da jedan hrvatski čovjek, dijete, na ovakav način ovo što smo proživjeli samo zbog ljubavi svoje domovine. Poštovana obitelj Ivezić, vi najbolje znate nešto što ste proživljavali, ali nažalost mnoge obitelji. Sa ovoga mjesta duboko, s velikim poštovanjem svoje osobno i ime predsjednice Republike gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, prenosim vam ona snaga koja vas je nosila, kao mnoge majke koje su u Domovinskom ratu, supruge, djecu, nosilo ovo što je vas nosilo. Snaga vjere u Boga, ono što nam je dalo Hrvatsku državu. Još jednom, veliko srce, veliki pozdrav. Bog vas živio, a našim ubijenim, poginulim, neka Bog da vječni mir. Vi ste zapravo jedan od onih koji je započeo s otkrivanjem ovih komunističkih srpskih zločina na ovom terenu Boričevca i sada Brotnje. Pa kada je to počelo i na koji način? Je li je i tada bilo dosta zaziranja što vi to radite? Pa mi smo, zapravo ja se ovom temom hrvatske žrtve bavim već više od 50 godina. I to sam radio dok sam bio u Kanadi, a tamo sam živio 23 godine, je li, i napisao sam knjigu Jugoslavija genocid, gdje sam opisao te zločine, mnoge zločine, i čim je došlo do promjena u Hrvatskoj, pogotovo kad je Hrvatska postala samostalna država, onda je bila prva zadaća da se istina čuje, je li. Jer naš je problem u tome da se istina nije mogla znati. Jer do sada u zadnjih 100 godina, ako ne i više, mi zapravo imamo jugoslavensku historiografiju. I mi moramo sada početi, ako nije to bilo rađeno do sada, ali sada moramo početi sa otkrivanjem hrvatske istine o pojedinim događajima, a ne se više vrtiti oko tih srpskih mitova i dovoditi se u situaciju da imamo jednu srpsku mitologiju za koju oni troše puno novaca i blate Hrvate kao genocidni narod po svijetu, jeli, a u nas da se uzgaja jedan mazohizam, eto da mi ništa ne možemo napraviti. I mi smo odlučili, pogotovo poslije Bljeska i Oluje, da idemo na ova mjesta gdje su Hrvati najviše stradali u Drugom svjetskom ratu i gdje ne bi se imao zapravo ko spomenuti tih ljudi i njihova zavičaja iz kojega su protjerani i drugi poubijani, da ne dođu ljudi izvana. Jeli? I na taj način smo dali sebi zadaću da radom na terenu otkrivamo istinu o hrvatskoj žrtvi. I mislim da na tome imamo već uspjeha i u sklopu ovoga kruga za trg, jer mi smo 10 godina vodili akciju da se u Zagrebu, taj najljepši trg u Hrvatskoj, da mu se skine ime zločinca Tita, jel? Koji zapravo stoji iza svih ovih zločina na jedan ili drugi način, jeli, od 41. godine pa na ovamo. Jeli. I evo konačno to smo uspjeli poslije 10 godina, 10 godina upornog rada
inzistiranja na nečemu zašto smatramo da su hrvatske žrtve zaslužile istinu o sebi. Jel? I tako sada trebamo raditi na svim tim najprije velikim masovnim grobnicama, mjestima koja su masovno stradala u Hrvatskoj, u Drugom svjetskom ratu, ali i u Domovinskom ratu, jer u većini tih mjesta zapravo u ovome ratu, zadnjoj agresiji srpskoj na te hrvatske prostore, zapravo ponovilo se ono što se događalo 41., 42. do 45. Jel? I ta istina će najbolje prodrijeti među ljude, jer su još živi potomci njihovi i preživjeli, ako nisu u tim mjestima ne žive, žive u ostatku Hrvatske, žive svugdje po svijetu. Jel? A oni najbolje istinu znaju, jer istina nije bila pisana, nije se moglo pisati, nije se moglo ni snimati o njoj, ali je ona tiho tinjala u pokoljenjima od tih žrtava. Jel? I to je ono, naši najvjerodostojniji svjedoci su zapravo potomci tih žrtava. Jel? I trebamo sve učiniti da oni dobiju riječ, da nam kažu istinu o svojim roditeljima i svojoj djeci, svojim roditeljima i svojim djedovima, i sa svrhom da se to više nikada takve prevare ne dogode hrvatskom narodu u budućnosti. Jel? I to je to. To su... Možete li mi za Karlovačku televiziju ukratko ponoviti taj događaj ovdje u Boričevcu i ovdje u Brotnji? Pa evo ovako, mislim, činjenica je, kad se govori o Boričevcu, zapravo s jedne strane mora se govoriti o toj tim proslavama bivšega, kako su ga oni zvali, danom ustanka naroda Hrvatske, Republike Hrvatske i naroda Bosne i Hercegovine, koji se slavio kao dan ustanka za vrijeme čitavo Jugoslavije. Jeli. I činjenica je da je taj proces trajao zapravo sve tamo do 2004. 2005. je obnovljen onaj spomenik u Srbu. Jeli. A to točno, Mesić, i tada je bila predsjednica vlade Jadranka Kosor, i 3.200.000 je koštala obnova tog spomenika, zapravo spomenik zločinu nad Hrvatima. Jeli. A ubijeni su tog 27. ubijeni su hodočasnici koji su bili na hodočašću Svetovoj Ani iz Drvara, iz Bosanskog Grahova, iz Bosanskog Petrovca, jeli, i kad su se vraćali kućama, jeli, bili su skinuti sa tog vlaka i bili su kod Trubara ubijeni i pobacani u jame. Prije 2 godine njihove kosti su iz te jame izvađene i danas su pokopane na Franjevačkom groblju u Banja Luci. Jeli. Tako da o tome sve postoje činjenice, samo što se u nas kroz medije, koji su mediji u Hrvatskoj, a mali je broj njih hrvatskih medija, jeli, o tome se ne čuje i o tomu ljudi jako malo znaju. I eto, naša zadaća je da prvenstveno žrtvoslovnog društva, a i drugih društava, da tu istinu šire i da konačno da se mlađe generacije da zapravo znaju što je prava istina o pojedinim događajima u kojima ni dan danas neće pročitati ni u školskim udžbenicima, ni u školskoj literaturi. Ovdje u Brotnji gdje smo, što se ovdje zbilo? Evo, bili smo na komemoraciji, misi. U Brotnju tu su kao jedno čisto hrvatsko selo, jeli, ono je i ti su ljudi imali i svoju župu i njih je trebalo uništiti. Na isti način zapravo i u isto vrijeme kad je ubijena ova obitelj Ivezića, koji znamo kako su završili. Jeli. I to je to, tada je kasnije spaljena i crkva, ljudi koji su iz Boričevca, kasnije su raseljeni po čitavom dijelu Hrvatske, po čitavoj, recimo, istočnoj Slavoniji, i većina tih su završili ponovo kao žrtve u ovom prošlom ratu u vrijeme agresije na Hrvatsku. Jel? I ponovno su bili raseljeni. I ne želimo danas, kad imamo svoju državu, da se to ponavlja još jednoj generaciji. Onda nismo napravili ono što treba napraviti država. Država je zapravo jedan instrument koji se brine za svoj narod i da narod mogne živjeti i ostati u toj državi. Jel? A stranke su tu da štite
da štite državu. A kod nas je dosta toga stavljeno sa noga zapravo na glavu i to pomalo treba vraćati na pravi put, ali to ne ide lako, to ide sa velikim otporima, jer mislim, bivša Jugoslavija, jedna i druga, zna se kako su oni se odnosili prema hrvatskom narodu i nastojali su sve da se istina ne sazna, a jedino borba za budućnost može se graditi na istini, jeli? I da iduće generacije znaju čemu trebaju posvetiti pažnju, a što je, da znaju što je bitno, što je manje bitno ili nebitno, iz druge strane što je na osnovu čega se može graditi budućnost, jeli, i da se ljudima ne ponovi ono što im se događalo već nekoliko puta u povijesti, jer se kaže, narodna izreka ima koja kaže, slušaj, ako zmija nekoga iz iste rupe ujeda po drugi put i onda dozvoli još da se to dogodi i po treći put, onda nije kriva zmija, nego je taj malo skrenio komu se to događa. A nam se Hrvatima to događalo i treba sve napraviti da se to više nikad ne ponovi. I još samo da kratko prokomentirate pitanje, zašto na ovakve komemoracije, a bio sam na više njih, dolazi uvijek nekakva treća i četvrta garnitura državne vlasti, a zašto nikada nema vrha državne vlasti, kao što je to, na primjer, ovaj ovdje događa? Slušajte, još mi znamo kakva je situacija bila u vrijeme dok je pokojni predsjednik Tuđman bio živ i koliko se nastojalo na tom jedinstvu hrvatskog naroda i da se dozna istina o Hrvatskoj na kojoj se može graditi budućnost. Jer to je predsjednik Tuđman kao povjesničar znao. Međutim, ne samo poslije Tuđmanove smrti, nego kad je Tuđman obolio, jedne druge struje su uzeli uzde u svoje ruke i normalno mi smo vjerovali većina da će ta istina i koliko malo prodre, da će kod nekih ljudi, kad saznaju što je istina, da će se politički promijeniti. Međutim, mi vidimo danas i druga i treća generacija tih da su zapravo ostali na istim principima tih laži i da i danas nemaju mišljenje bolje o Hrvatima nego što su imali njihovi očevi i djedovi koji su bili počinitelji tih zločina. Jeli? Ali to je proces koji neće se lako zaustaviti, pogotovo jer ti mnogi imaju, prije svega Srbija danas radi isto ono što je radio Milošević, ovi koji nazivaju Vučića da je on jedna nova struja u Srbiji, to je samo varka, jeli, Vučić je samo, Vučić zapravo, Vučić u janjećoj koži, jeli, i tako da on se uspješno prodaje vanjskomu svijetu jer Hrvatska zapravo nema svoje vanjske politike. I to je to, jel? Jer nas je najprije Hrvatska je stvorena na toj jedinstvu hrvatskog naroda iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine i iseljeništva. I to je bio jedan stabilan tronožac koji je mogao stajati. Iza Tuđmanove smrti najprije je ova iseljena Hrvatska odbačena jer je najdalje, zatim je otišla Hrvati u Bosni i Hercegovini, otpisani koliko je se moglo otpisati, i tako da u Hrvatskoj danas situacija je u kojoj smo danas, ali to ne znači da ne moramo učiniti sve da se situacija promijene. Ja. I recimo, i ova današnja promjena je ipak jedna velika promjena u odnosu na ono što smo imali u vrijeme Mesića i u vrijeme Josipovića. Eto. Jedan od potomaka ubijene obitelji Ivezić iz Brotnje je i Marija Bebić, rođena Krpan. Cijelo mjesto Brotnja je živjelo jedno pleme Ivezića, 6 kuća i 37 duša.
i 41. 27. srpanj su ta horda, ja drugačije ne mogu nazvati nego horda, oni su došli, sve obitelji su pokupili, malu djecu, žene i tako dalje. Koliko je najmlađi imao? Najmlađi 3 godine. I sve ih pobacali žive u jamu. Staroga Luku koji ima 80 godina su stavili da sjedi i da gusli dok su oni bacali dole u jamu. Moja, tu je bačena, moja teta, mamina sestra, njezin muž i 5 djece. Šta da vam dalje kažem? Moj bratić je slučajem preživio jer on je tada imao 20 godina i nije bio tu, nije se zateko tu. Ali on je taj koji je pokrenuo i stalno patio da se Ivezići iz te jame ekskumiraju, a stanovništvo okolo je jako dugo šutilo. 65. godine je ipak jedan seljak rekao mome bratiću, ja ću ti pokazati gdje se to desilo. I on je pokazao jamu, on je otišao sa svojim prijateljima, išao je sa utegom na 20 metara dubine i nije još došao do kosti. Ništa drugo u onoj državi nije bilo moguće nego da se pokrije jama da ne bi životinja upala ili nešto. Isjekli su jedno drvo i napravili križ i čekali do slobodne Hrvatske. Čim je došla slobodna Hrvatska? Odmah poslije Oluje otišao je kod predsjednika Tuđmana i prvo što je tražio da se nedužne žrtve Ivezića ekskumiraju i dostojno sahrane. Evo to je. Ja sam u to vrijeme bila dijete, rođena sam ovdje u Borečevcu, bježala sam 41. Film, ako ste gledali, Nikad se nisu vratili, to je film o našim stradanjima. Ja pozdravljam vašu televiziju, neka prate istinu povijesnu, nek se zna koja nepravda je napravljena hrvatskom narodu. Zločin. Vjekovima rijeka Una teče. Una teče i nikom ne reče. O zločinu u mom rodnom selu ubili su obitelj mi cijelu. Oca, majku i 5 braće, moje srce godinama plače. Plače srce, a pomoći nema, rijeka Una osta vječno njema. Mnoge ljude ja pitam u selu, tko to pobije obitelj mi cijelu? Šuti Una, a šute i ljudi, to su ljudi neugodne čudi. 72 ljeta jesu prošla, moja majka nije djeci došla. Ubili je u Manišin gaju, duša njena stanuje u raju. U Dabinu vrhu iznad sela, u grobnici jami leže tijela. Žene, djece i staraca, brate, pobili su nedužne Hrvate. Ukupno je 37 usta, ognjišta im ostadoše pusta. Tamo gdje su kuće naše bile, ljute guje gnjezdo su savile. Pustoš svuda, po brdima vlada, nema više Ivezića stada. Srce je, sve je pusto, tu života nema, rijeka Una ostavije što nema. Potresna pjesma, moj bratić je sjeo sam, bez igdje ikoga, na obalu Une i ovo je stavio na papir. Još samo rečenica dvije, što se sada događa u Boričevcu, u ovom selu? Boričevac od Oluje, jer Boričevcu je vraćeno ime jer nije postojao niti na karti. Niti na karti, bio je potpuno izbrisan sa lica zemlje. Tek poslije Oluje je stavljena tabla da je Boričevac postojao. To je bila najveća župa koja datira iz 1800, ova crkva datira iz 1807. godine. Tu je živjelo 2400 župljana, da ih danas nema niti 20. Tražimo godinama već povrat svoje imovine. Vrlo sporo to ide. Tako da film Nikad se nisu vratili koji je snimila Nada Prkačin je istina o stradanjima u ovom kraju. Evo toliko. Recite, zbog čega su toliko navalili baš na Boričevac? Ne, ja sam bila dijete, to je bila horda. Istrijebili su Hrvate jer je to jedina župa koja je u ovoj okolici katolička župa. I trebalo je istrijebiti Hrvate. Istrijebili su, nikad se nismo vratili, ali evo ovu crkvu koja je bila ruševina, rekli smo daj Bože, makar da je konzerviramo, da po njoj kiša ne pada.
da ju čuvamo kao uspomenu. Evo to je to. To je to. Ove riječi koje sam danas čula obećavaju da će nam naša imovina biti vraćena. Da će nas izjednačiti sa prognanicima iz 91. u pravima. Jer koliko povrata imovine od nas se traže, sudske takse i tako dalje, a država Hrvatska je uknjižena na našu imovinu, pogotovo naše šume, eksploatira, a da mi od toga nemamo nikakve koristi. Neka država Hrvatska pomogne svom narodu. Pa iako se sve zna i tko je počinitelj ovih zločina iz mržnje i tko je naredbodavac, takozvani antifašisti slave dan zločina 27. srpnja 1941. kada su poubijali obitelj Ivezić kao dan ustanka. Četničko-partizanski zločini ostaju nekažnjeni. Dario. Na komemoraciji u Brotnji, Nisi, pokopu posmrtnih ostataka obitelji Ivezić te otkrivanju spomenika, pjevao je i crkveni zbor mladih ljudi iz ovoga dijela Like. Jedri glas pjevača zvučao je optimistično, baš kao što su vedri i njihovi pogledi prema njihovom rodnom kraju i njihovoj domovini Hrvatskoj. Ali jedna od članica toga zbora izdvaja se posebnošću. To je ponosna majka osmero djece, Ružica Miletić iz Lovinca. Ja sam majka osmero djece, živimo u Svetom Roku, radim u Gospiću, u bolnici i tako. I kako je živjeti s osmero djece? To treba, koliko su stari, od koje do koje godine? A to je najstarije 18 godina, najmlađa 2 godine, sad navršila u 7. mjesecu. Živjeti je lijepo, lijepo je, ali je i puno žrtve, odricanja i tako, nije lako. Nije lako u ovom današnjem svijetu, ima puno osude, ima puno predrasuda za obitelji s više djece, ali eto, uz Božju pomoć, Bog to vodi i to je to. Dobro, što biste vi odgovorili takvim? Ja znam što bi ja takvim recimo odgovorio i vrlo grubo, a vi na to vidim da sa smješkom gledate. Pa u početku je to mene znalo smetati, bila sam nakon, to me opterećivalo i tako, ali onda kasnije samo u sebi pomislim, kušajte i vidite kako je dobar gospodin. Eto, to je to. U biti Bog te izabere. Izabran si, jednostavno ne daje svakome i to me vodi. Pa evo, tu je čini mi se i odgovor za ovu našu hrvatsku demokratsku pustoš. Tako je, da to ljudi ne razumiju, vlada jedna velika sebičnost. Sebičnost utoliko koliko ti nećeš tim svoje, ako imaš jedno, dvoje djece, nećeš mu moći priuštiti neki najbolji mobitel ili ne znam nija što je jako nebitno. Jer moja sada najstarija, ova djeca što su stariji, oni su tako nekako skromni i odgojeni, da njima to ništa ne znači, jesu li to Nike patike ili Adidas ili ne znam nija što, oni su sretni i zadovoljni tako. A eto, i moj suprug je postao općinski načelnik u Lovincu, isto tako, baš na račun toga što je eto, govorio o tome kako treba gledati na natalitet, kako je to život. Baš je napisao u jednom svom tekstu, kaže, šta će nam kuće i vile ako nema niko iza nas ostati. E, to je to. A dajte onda taj Lovinac malo, u Lovincu izgleda lijepo živjeti. Pa je, lijepo je. Blizu je Gospić je 30 km, ja radim u Gospiću i to, a opet blizu nam je autoput za Zadar. Mi smo u Zadru za sat vremena normalne vožnje, eto, tako da nije ništa.
teško i dobro je, imamo normalno blago, imamo to. Kažem, žrtva je odricanje, suprug se diže u 4 sata ujutro dok sredi blago i sve što treba i onda odlazi na posao općinskog načelnika i tako dalje. Lijepo, a vidimo vas ovdje pjevate u crkvenom zboru i znači to je župa, koja je župa? Župa Sveti Rok, vi Svjetlo se zovemo, eto to su mladi ljudi. Karlovačka televizija. To su mladi ljudi koji, eto moja djeca, troje je mojih i još dvoje što sviraju tambure i vole dolaziti u crkvu i tako pjevamo te i mladenačke pjesme, po potrebi pjevamo i ove ovako malo, za, kako bi ja rekla, te pjesme, te ozbiljnije. Tako. Vi imate 8 djece, a dospijete i pjevati i aktivni i u crkvu idete i aktivni na drugim. Kako to uspijevate? Pa ne znam, a ne znam, sad su djeca već ova veća, pa oni pomažu i tako jedna. Ma ne znam, Bog ti da snagu, valjda, ne znam ni sam, ja ni ne znam za drugčije. Ja ne znam za drugčije, da bi ja možda mogla to vrijeme koristiti, ne znam, gledajući televiziju, otići na manikuru ili tako nešto, možda nemam face, na primjer, ne trošim vrijeme za face, nego eto, uvijek ovako nešto. Ako imam slobodnog vremena, to je odmah odlazak negdje na nešto duhovno, malo dobiti neku duhovnu injekciju da možeš dalje, to, eto to, Baške Oštarije, to mi je najbliže i onda tako. Evo i za kraj jednu ovako vašu poruku svima ovima koji rađe drže cucke i šetaju ih umjesto da djecu šetaju, ali svima onima koji i na selu i u gradu imaju dvore, a nemaju djece ili jedno dijete eventualno. Sad ste me zatekli. Pa ne znam, evo opet, djeca su dar od Boga, djeca su život. Na djeci sve ostaje. Evo, gledajte ovaj sad Boričevac. Evo, ja im imam samo poruku, ne bojte se. Eto, ne bojte se, to nije ništa. Ljudi se boje i nemojte se bojati jer evo, kako ja, tako mogu i drugi. Eto. I nemojte odlaziti iz Hrvatske. Jer ja uvijek svima govorim kad neko kaže da im je loše. Ja velim, ako ja mogu s osmero i moj muž, ako možemo osmero podizati, možete i vi dvoje. Eto, to je poruka, to je to. Ako bi sudili po obitelji Miletić iz Lovinca, Hrvatska ima svjetlu i dobru demografsku budućnost. To državna statistika, nažalost, demantira, ali ovaj primjer pokazuje da se može uspjeti i u poslu i s obitelji unatoč problemima svakodnevice.